Povodom ovog nemilog i tragičnog događaja koji se dogodio proteklih dana, još jednom želim izraziti sa svoje osobne razine, razine kao oca i razine ministra, želim izraziti žaljenje zbog ovog događaja i želim još jednom potvrditi svoje očekivanje o brzom oporavku djevojčice koju je zadesila ova tragedija. Mi kao ministarstvo iz domene socijalnih politika smo odreagirali u četvrtak, sada kada gledamo kronološki od subote, dakle odmah izdvajanjem ostalih članova obitelji, ostale djece iz obitelji, te smo pokrenuli postupak upravnog nadzora prema Centru za socijalnu skrb, kao i postupak stručnog nadzora iz domene socijalnih radnika, dakle odgovornosti socijalnih radnika, iz domene odgovornosti psihologa. Upravnog nadzora su bili takvi da se može utvrditi odgovornost. Sam upravni nadzor, odnosno rezultate smo proslijedili upravnom vijeću, dakle mi kao nadležno ministarstvo, upravno vijeće je donijelo odluku o razrješenju ravnatelja, što smo mi potvrdili, odnosno odobrili, te ravnatelj jutros na još jednoj sjednici upravnog vijeća službeno razriješen, imenovana je vršiteljica dužnosti koja će upravljati Centrom za socijalnu skrb u sljedećem periodu. Moram napomenuti da je jedan vrlo disperzirani sustav centara za socijalnu skrb u Republici Hrvatskoj također je jedan od izazova pred sustavom, stoga ćemo centralizirati poslovanje centara kako bismo dobili bolje, kvalitetnije upravljanje, veću standardizaciju poslova i kako bi, ja sam duboko uvjeren, ovakve slučajeve izbjegli. Ovi događaje koji su se dogodili su samo ubrzali i pojednostavili našu odluku da idemo u dobrom smjeru i siguran sam da će se rezultati ovakvih izmjena u budućnosti vidjeti kroz pozitivne pomake u sustavu socijalne skrbi, kroz pozitivne pomake isključivo i prvenstveno orijentirane na korisnike naših usluga i duboko sam uvjeren da ćemo na taj način spriječiti buduće ovakve događaje na njihovom dijelu. Hvala. Obitelj je bila u nekoliko godina u tretmanu Centra za socijalnu skrb i činjenica je da zaista djevojčica u ranoj dobi bila izdvojena iz obitelji zbog rizika na strani roditelja. Prilikom procjene povrata djeteta u obitelj utvrđeno je da postoje propusti na strani zaista te procjene sigurnosti povrata djeteta u obitelj i utvrđeno je da dijete nije trebalo biti vraćeno iz udomiteljske obitelji biološkim roditeljima. Naime, dijete je bilo oko 2 godine u udomiteljskoj obitelji, stvorilo je zaista emotivnu vezu sa tom udomiteljskom obitelji. Ja ne bih samo na jednu činjenicu se pozivala. Tu uvijek imate više faktora kada procjenjujete rizike. Znate, tako da u tom slučaju ja zaista predmet osobno nisam vidjela da bih vam rekla sve koji su bili rizici, ali u svakom slučaju to je kompleksna situacija u kojoj se zaista mora utvrditi jeste li povratno dijete po obitelji maksimalno štiti. Utorak, dakle prvi radni dan nakon uskršnjeg praznika, odlazi tim ministarstva koji će se pobrinuti da stručnost u samom Centru za socijalnu skrb se podigne na višu razinu i da djelujemo izrazito proaktivno i agilno pri sprječavanju budućih izazova pred kojima se sam taj centar nalazi. Tako da mi smo sa svoje strane odradili ono što smo u ovom trenutku mogli kako bi smo spriječili buduće ovako. Koliko se utvrdi neodgovornost u bilo kojem dijelu sustava socijalne skrbi, svi oni koji su prouzročili neodgovornost, odnosno koji su prouzročili štetu po zdravlje ili život ljudi ili na kraju krajeva štetu struci kojoj pripadaju, će biti sankcionirani. I tu ne možemo se dopustiti da imamo popuste niti prema kome. Oni radnici, ako ih je velika većina koji svjesno i odgovorno obavljaju svoj posao, se mora biti vrlo jasno, se mora učiniti distinkcija između njih i između onih koji toliko odgovorno, koji tako odgovorno ne obavljaju svoj posao. Na tome tu očekujemo dakle rezultat stručnog nadzora i nakon toga ćemo odvojiti dio onih koji mogu biti potencijalno odgovorni od onih koji nisu odgovorni za nečinjenje.